načekala sam se, već sam izgubila strpljenje. Pa nismo se vidjeli 6 mjeseci. A vi ste se udebljali pa to? Pa vidite, bilo bi dosta nezgodno kad bi u lipnju bilo hladno. A sad razumijem. Opet je bilo svađe. Zabilo me prije nedelju dana nije likvidirala sa svojim riđetkosim Don Juan. Možda je malo nezgodno pitanje, ali je li vi s njom samo onako ili... A među njima i sebi, da propovjednička riječ mora biti u skladu s njihovim tijelima. I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair.